Što lepo pranje auta. Ježiće, pa farba prasat jedan. A? Ovo je baš Anga! Aj daj, mama, po tebe. Ma neće. Kaj je, mama? Nema ga tjera. A zašto ga tjera? Hoću ga slikat kad poleti. Ma nećeš ga uspjeti, daj nemoj, prosti ga. Anga. Thank you.
smiju ono, on ima... Ne smije jesti ljudi, ali može jesti janjiti na djelju. Thank you.